Ćao ljudi, danas imamo epizodu Minecrafta. Evo sad ću da vam predstavim moje novo selo što sam napravio. Evo vidite, to je ta kuća. Ovo su građevine koje sam ja gradio, ovo je pola sela što sam našao. I put sam obnovio, ovo su moje kuće. Vidite ova ovdje, ova tu. I najviše sam gradio ovu kuću, ove tamo dvije i ovu ovdje. Sve sam potrošio, čak i ovu sam dugo gradio. I ovo sam slučajno našao na Creative modu. Izvinite ljudi ako je malo šteka, to je uvijek tako. Vidite, ja sam i napravio ogradu. Imam tu i vrata. Vidite, ovako i zatvaramo. Izvijem, tako životinje ulaze, to je uvijek. Sad ću da vam pokažem kuću, ali još nije dovršena iznutra. Ovako. To su ta vrata, ovo je zombi, pauk. To je prvi sprat. Ovo je drugi sprat. I ovo je gore potkrovlje ili treći sprat. Evo. Eto, to je bila ova kuća velika. Sad ću vam pokazati isto i nedovršen dvorac koji sam počeo da gradim, ali sam ga zaustavio s gradnjom, zašto mi nekako bio previše običan, pa sam pokušao graditi nešto drugo. I sagradio sam ovu veliku kuću koja vidite jako fina. Šta mislite vi? Napišite u komentare. Evo, imam i ovu građevinu, sad ću vam nju pokazati. Ovdje sam prvo mislio da gradim centar, ali sam izgradio ovu. Sad vidite ovdje stepence, silazite dole. I ovim ovdje gore odlazite ovim stepencama. Idete prema gore i ovo prvi sprat vidite. Ovo je drugi sprat. Nisam izgradio stepence, ali izgradit ću u sljedećoj epizodi, ću vam pokazati. Ovo je i ovo je gore potkrovlje. Ovo mi je najbolja kuća, najsigurnija. Evo sad ću vam pokazati i potkrovlje. Samo malo. Malo mi je teško među ovo da uđem. Ovako ćemo doći. Vidite, ovo je potkrovlje. A vidite kako je. Dozgo imate pogled na sve. Cijeli grad. Što sam ja napravio, da će još biti dosta kuća izgrađeno. Ovdje sam počeo nešto graditi, ali nije ispalo dobro, pa sam ga krenuo uništavati. Evo sad ćemo skočiti odatle. Vidite. I evo ga, ovo je druga kuća koju sam izgradio, isto je slično ovom. Ovdje se vidite kakva je, jel fina, napišite isto u komentare. Evo vidite kako sam gradio, jednostavno izgraditi. Ljudi, u vezi ovih kuća, na primjer ove velike, neću praviti tutorial, ali pravit ću za ove male. Vidite, ove ovakve, evo pravio sam i ovakve kuće. Najjednostavnije, ovo je bila kopija prva, ali nije bila uspjela dobro. Vidite kakva je, gore je potkrovlje napravljeno, ovdje su baklje. Ljudi, ovo su, vidite, ovo su bandere, nisam ih bolje mogao napraviti. Evo, ovo je druga kuća, ovo je druga kuća koju sam napravio. Evo ova. Ovdje isto nisam izgradio stepence, zaboravio sam. I ovo je gore glavni sprat.
ovdje gore kad se izdignete pomoću Space-a i evo ga, sad ćemo dograditi ovu kuću, da vam pokažem. A uzet ćemo daske od breze. Sad ćete vidjeti kako ja pokrivam kuće sa ovim većim blokovima. Jako je jednostavno i dobro. Vidite i dođete ovako, proširite za jedan blok. Za taj jedan blok proširite. Na primjer možete i više. I onda ovdje počnete graditi drugi red. Samo malo da zaustavim kišu. Napravit ću dan, time, set. Aha, pogrešno komand time, set, 0. A nije uspjela komanda, nisam dobro odradio. Neka pada, mi smo završili naš tutorial. I ovdje isto s ovih strana produžite za jedan blok. Čak i s ove strane produžite za jedan blok. Vidite. Ako vam se bude sviđao ovaj video, obavezno mi subscribeujte, šerujte, lajkujte. Ako vam se ne sviđa, kliknite dislike, meni nije to ništa. To mi onako ništa ne znači ako kliknete dislike. I to je sve bilo za ovu epizodu. Ćao! Selo crkvu.